koja će se u noći na četvrtak proširiti duž većeg dijela obale, a u četvrtak će oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak. Dakle, još sutra iznimno toplo, zatim od srijede na kopnu osjetno svježije, ali i dalje uz temperaturu više od prosjeka za ovo doba godine. Hvala vam, Dragoslave, na ovim informacijama. Još samo poziv vama, dragi gledatelji, da i ovu večer provedete uz naš program. Ja sam iz policije i savjetujem vam da surađujete. Ja nisam ništa napravio. Šta radite to? Pa šta ne vidite da sam policajac na dužnosti? Ajde da mi nju uzmemo za tatatavca. Ču čutiti. Ta žena, kak je izgledala? Policajka, čista. Oblak u službi zakona. Večeras na Prvom. A mi se opet vidimo u trećem dnevniku. Budite s nama. Doviđenja. Dražen Turina Šajeta. Čuo sam da u Istri postoji kaštel kojeg zovu Dlakavi kaštel. Vodi vas kroz prošlost i sadašnjost. Tu su se donosile odluke. Varlo važne odluke. Znači, ovima koji su tu živjeli, njima je radno mjesto bilo blizu. Utvrđenih gradova našeg najvećeg poluotoka. Pravi istarski prilaz uski. Ne osvoji od osta. Meni se čini da ovo jedan od kaštela s najljepšim pogledom. Duhovi Istre. Večeras u 20.15 na Prvom. Večeras u Otvorenom. HDZ je u prednosti u odnosu nad SDP, pokazuju rezultati HR ratinga u dosad obrađenim izbornim jedinicama. No pravo, jedino sasvim pouzdano ispitivanje pulsa birača tek slijedi na dan izbora. Što se mijenja u tijeku kampanje? Koliku težinu pri donošenju odluke komu povjeriti glas za vođenje države imaju predizborni programi? Jesu li dosadašnje izjave stranačkih čelnika s kim hoće, a s kim neće u postizborne koalicije nešto što se ovisno o budućem kontekstu lako može pregaziti. Otvoreno. Večeras u 22 sata na Prvom. Koga imamo naručenog danas? Odmah izavađen je prvi oklon. Vi ste danas 120. pacijent. Radio sam do 2010. U Hrvatskoj nedostaje 275 timova obiteljske medicine. Vi ne možete ljude napustiti. Krizu gase umirovljenici. Zamrznuo sam mirovinu 2012. godine. Mislim da ću raditi dok god sam zdrava i dok god budem mogla. Labirint. Večeras u 23.05 na Prvom. Sad je pred nama izazov koji smo sami sebi postavili. Učiniti Hrvatsku boljom nego što je ikad prije bila. I budite mirni. Hrvatska će biti gospodarski još jača, sigurnija, pravednija i sretnija zemlja. To vam kao hrvatski premijer. Gubi li vaša koža čvrstoću? S godinama starenje stanica se ubrzava. Dermatološki laboratorij Aven razvili su Hyaluron Active B3. Bogata hialuronskom kiselinom i niacinamidom djeluje na uzrok starenja i produžuje životni vijek stanica. Vaša koža je čvršća, pore su zaglađenije. Hyaluron Active B3, krema za obnovu stanica. Tata može biti kuhar, učitelj, golman, čuvar uspomena, super junak, trener, uspavani div, suigrač, doktor i sve to u jednom danu uz očinski i roditeljski dopust. Tate, stvarajte s djetetom uspomene za cijeli život. Više o svojim pravima doznajte u HZZO-u. Veliki je propust ne uzeti dopust. Vrijeme je za Lunestil. Zahvaljujući njegovom dvostrukom djelovanju, s lakoćom ćete utonuti u san i dobro se odmoriti. A sljedećeg jutra probudit ćete se svježi i puni energije. Lunestil. Za san vaših snova. Van Štara. Čitate li vijesti na WC-u? Oslobodite se zatvora preko noći. Skratite vrijeme na WC-u uz nove i još snažnije Ortisan Forte voćne kocke za obstipaciju i nadutost. Od sada i u formi tableta. Ortisan Forte. Kocka broj 1 za nuždu broj 2. Povišenu temperaturu možeš pokušati ohladiti, a glavobolju prespavati.
ili ih možeš riješiti po kratkom postupku uz Plicet Rapid iz Plive. Novi Plicet Rapid, zahvaljujući prirodnom sastojku iz smeđih algi, oslobađa snagu paracetamola već za 5 minuta i brzo počinje djelovati. Plicet Rapid iz Plive učinkovito liječi bol i snižava temperaturu po kratkom postupku. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Igraj online! Loto Spin, brzo i jednostavno. Osvoji dobitke, biraj broj, boju, par, nepar ili simbol. Zavrti svoju igru. Loto Spin na www.lutria.hr. Ko je vidio da imaš gljivice na noktima? Nitko. Ako koristiš Fungilac Set, gljivice više nisu svakodnevna briga. Fungilac Set nanesi samo jednom tjedno i nakon njega slobodno nalakiraj nokte. Fungilac Set, samo jednom tjedno, za lijepe nokte i dok se liječe. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Jedina kartica koja vam treba za svaki dan je Premium Visa kartica. Upoznajte Lusini, sve za ugostiteljstvo i hotelijerstvo na jednom mjestu. Lusini.com. Garniture s dodatnim funkcijama? Imamo! Ležaj, spremnik, prilagodljivi glavonaslon uz popuste do 29% s isporukom odmah. Harvey Norman. Djeca svako malo pokupe virus u školi, pa se onda odmah i roditelji razbole. A nek mi se skinu više! ProLife skida svece školjke već 20 godina. Broj 1 suspenzija s dobrim bakterijama. Uvijek je nosim u srcu. Već 30 godina. Moja Kia Sportage. Da se mene pita, svi bi vozili Kia. Tražite savršenu formulu za vaš imunitet? Otkrite novi Plivit C 1000+. Traženu kombinaciju vitamina C, vitamina D, cinka i antioksidansa. Plivit C 1000+. Vaš snažan štit protiv infekcija. Isplive.